Evo, ovdje smo na objektu vatrogasnog doma gdje je u toku gradnja. Ovo je treća faza, vatrogasni dom je počet rad 2021. Prva faza je rađena 2021. druga 2022. Evo, sad je u toku treća faza 2023. godine. Vatrogasni dom je projektovala Direkcija za razvoj grada i neka njihova predračunska vrijednost negdje blizu 6 miliona maraka. Do sada smo uložili u prvu fazu, uloženo 500.000, u drugu 400 i ova je treća faza 700.000 maraka, znači negdje oko 1.600.000 maraka do sada je planirano, odnosno utrošeno za izgradnju vatrogasnog doma. Ako bude se ovim tempom radilo, mislim treba će još 5-6 godina, a nadamo se, imamo neka i obećanja od gradonačelnika da će se u narednoj godini pa ili narednim godinama planirati veći budžet za izgradnju vatrogasnog doma kako bi mogli što prije da završimo ovaj dom i da bude u funkciji, kako bi se mi iselili iz centra grada i samim tim imali bolji smještaj ne samo za vatrogasna vozila nego i za vatrogasce i za sve one ostale koji rade u vatrogasnoj jedinici, a samim tim što smo ovdje na kraju obilaznice na periferiji grada brže bi izlazili na intervenciju i oko obilaznice mogli bi u sve dijelove opštine, odnosno grada Bijeljnja, kao i okolnih sela koje gravitiraju, odnosno koje vatrogasna jedinica obslužuje. Ovdje imamo 12.000 kvadratnih metara placa, a objekat je negdje dole u osnovi 1.500 kvadrata plus ima sprat ovog objekta. Znači, i iza ovog objekta gradi se još jedan objekat, magacinski prostor za smještaj opreme opštinske civilne zaštite, negdje oko 700 kvadrata taj je prostor. I imamo ovdje iza ovog objekta će biti onaj vatrogasni toranj po čemu su vatrogasni domovi prepoznatljivi. Tako da kad uporedimo sa sadašnjim vatrogasnim domom gdje boravimo, gdje je 1600 kvadratnih metara gdje smo smješteni sa onim objektom i vatrogasnim vozilima, znači samim tim imat ćemo znatno bolje uslove i znatno bolji smještaj i efikasniji, nadam se da će biti tada i još efikasniji u smislu bržeg izlaska i bržeg dolaska na mjesto intervencije. Koliko će vam to uopšte olakšati i sam prostor i za parking i za vozila, upravo to što ste pomenuli, i za izlazak, za dolazak uopšte? Pa samim tim, znate da smo mi u centru samog grada gdje uvijek imamo probleme oko parkiranja vozila, ne samo naše, nego i pošto je u blizini nas i Elektrobijenja gdje imaju oni svoja vozila njihovi klijenata koji dolaze u Elektrobijenju, imamo problem izlaska samog i Majevička ulica je uvijek opterećena saobraćajem. Ovdje vidite da smo odmah kad izađemo možemo, ako nije požar u gradu samom, imamo obilaznicu, a po našim evidencijama koje vodimo, mi dosta požara imamo na ovom potezu gdje su i velika sela prema Rači i gore prema Brčkom, tako da smo uvijek u mogućnosti od obilaznicom da što prije stignemo. Imamo 19 vatrogasnih vozila različitih namjena, imamo 58 vatrogasaca, a ukupno nas ima zaposlenih 65. Ovo kad kažem 58 vatrogasaca, imamo 20 vatrogasaca u Janji, koji pokrivaju taj dio nekih 15 mjesnih zajednica na južnom dijelu grada Bijeljnja.